Dobar dan i dobrodošli u svoj 11. MySQL tutorial iz MySQL serije tutoriala koje mi je donio Renesans Inkoreša. I u ovom tutorialu ćemo naučiti kako koristiti naredbu where like i where in. I normalno naučit ćemo što zapravo te naredbe rade. No prije toga hajdemo mi dodati neke nove knjige u onu našu tablicu knjiga. Samo da se podsjetim, da odem na knjiga. Čisto da vidim, znači imamo naziv, autor, datum izdavanja, ISBN ocjena. Ok. Ok, znači ovako, insert into. Knjiga, values. Znači umetnim knjigu vrijednosti. E sad, umetnim ću ovakve vrijednosti, umetnim ću sljedeće. Znači prvo ide naziv, naziv će mi biti na primjer knjige, anatomija. Ajmo reći anatomija ruke. Čisto ono, pratite me pa ću vam objasniti zašto mi to radimo. Znači anatomija ruke, autor neće biti Dr. House nego medicinska škola Osijek, na primjer. Onda imamo autor, onda imamo datum izdavanja, znači to će biti na primjer 2014. 5.5. Ok. 2014. Znači 5.5.2014. Ok. Mislim da se ovdje piše 0.5 ili možda ovdje ne ide 0. Nisam siguran, ali mislim da se piše. Ok. 5.5.2014. Onda imamo to. Onda imamo ISBN. To će nam biti, na primjer, ovo. I onda ćemo imati... onda ćemo imati zadnju stvar, a to će nam biti ocjena. Ocjena će biti, na primjer, 5.0. Na primjer, da su baš ono super napravili knjigu. Ok, i sad ću ovo samo kopirati. I nadam se da će mi to raditi. Ako neće raditi, vidjet ćemo zašto ne radi. Evo kaže, radi. I sad ćemo opet u ove neke druge knjige. Sad ćemo, na primjer, anatomija noge. Na primjer, anatomija noge. Ovo je, na primjer, izdala medicinska škola Zadar. Datum izdavanja je, ajmo reći isto 5.5, ISBN je dodana dva broja. I evo Zadar je, ajmo reći, malo lošije od Osijeka 4.9. Normalno to ne mora ništa značiti, tako ako idete u medicinsku školu, to čisto ovako zbog primjera. I ajmo reći, naprijed ćemo, dodat ćemo još jednu knjigu i reći ćemo da se to zove, na primjer, anatomija... Anatomija prsta. I to će izdati, na primjer, profil. Na primjer, da profil izdao anatomiju prsta. Profil. Datum izdavanja je, na primjer, 2012. I, na primjer, 25.5. To jest, ne, ovdje ide mjesec, oprostite, znači 5. Mjesec 25. I ISBN će biti, na primjer, umjesto 8, znači umjesto ove 4, i ocjena će biti, na primjer, 4.8. Normalno sad ono bubam te vrijednosti i čisto da vidimo jesu nam se stavile, jesu. Znači anatomija, anatomija ruke, anatomija noge, anatomija prsta. Ok. E sada, idem vam pokazati te naredbe koje danas vam želim s vama proći i samo vam želim reći sljedeće, znači više neću zoomirati na Go. Znači uvijek kad kliknem na Go samo ću reći stisnuo sam na Go. U prošlom tutorialu sam ipak zoomirao i odzoomirao, ali ovaj puta znači nećete vidjeti miša kad ode na Go, ali ja ću vam reći, znači miš je kliknuo na Go ili stisnemo na Go i tako dalje. Tako da, eto, ako vam to smeta možete mi ostaviti komentar, kažem zato i snimam ovaj tutorial ovako da mogu dobiti malo povratnih informacija od vas, ali ako mislite da je puno bolje kada vidite miš, onda mi recite. Ali meni je puno lakše uređivati kad ne moram, znači, ići po tutorialu pa onda gledati kad stisnem na Go, jer to mi ono bez veze izgubim tih par sekundi. A tih par sekundi kad se nadoda to ispadne minute. Jel? Mislim, sad ono, vi gledate šta ti je 10 minuta, pa nije puno, ali kad pogledate da ja svake ove, sve te tutoriale moram urediti, onda to ispadne pola sata do sat vremena. Tako da ako vam smeta, ako ne vidite miš cijelo vrijeme, ali kažem, ja ću vam uvijek reći kada stisnem na Go ili kreni, onda mi samo ostavite u komentaru tako da znam da onda uređujem video. Ali evo kažem, sada neću uređivati, nego ćete vidjeti samo ovaj jedan dio zoomiran na zaslonu. To jest na ekranu ili
više hrvatska riječ je zaslov. Ok, i sad ovako, kada napišemo select, ajde, napisat ćemo select zvjezdica from knjiga, where, znači sjećate se iz prošlog tutoriala where, znači gdje je autor, znači where autor, like, znači gdje je autor, opala, nećemo autora nego naziv, oprostite, naziv, where naziv, i sad ćemo ovdje staviti anatomija. E sada pogledajte ovo, znači ja sam ovo stavio ovako, ove znakove za postotak, i stavio sam te znakove za postotak. E sada, što to znači, što su mi s ovom naredbom rekli? Znači uzmi sve iz knjige, znači uzmi sve podatke iz tablice knjiga, gdje naziv u sebi sadržava riječ anatomija. Znači to vam znači ovi postoci. Znači ako ja stavim postotak iz lijeva iz desna neke riječi, to znači da će on meni izbaciti sve riječi, to jest sve stringove, znači sve, sve te nizove teksta, sve te varčarove, kako god ih zovete, znači ja sam rekao da koristite varčar, ali on će meni u biti izbaciti sve te tekstove, to jest sve te nazive. Jer u biti, samo da vam to kažem, niz teksta vam se naziva string. Znači niz teksta to je string. Znači to je string ili takozvani niz teksta. Ali on će meni izbaciti sve nazive u kojima je sadržana riječ anatomija. Ok, i sada ako kliknem na go, samo ću ovo kopirati. Sve ću kopirati, ne znam zašto mi je računalo, zašto se ponaša tako loše. Smiri se računalo i slušaj me. Ok, i sad kad stisnem na go, vidite da dobijem anatomija, anatomija ruke, anatomija noge, anatomija prsta. Znači on je meni dao sve knjige koje u sebi sadržavaju riječ anatomija. Ok, no što se dogodi ako ja obrišem ovaj tu znak? Onda će on meni vratiti, znači on će sada meni vratiti sve knjige koje samo završavaju na riječi anatomija. Znači on će meni tražiti knjige koje završavaju sa riječi anatomija. A kad stisnem na go, vidite da dobijem samo ovu anatomiju. Zašto? Zato što anatomija ruke ne završava sa anatomija, nego samo završava sa ruke. Ili anatomija noge završava sa noge, ne završava sa ruke. Ali na primjer, ako bih ja sad to napisao ovdje i stavio, znači obrisao ovaj tu zadnji znak i napisao noge i stisnuo go, vidjeli biste da dobijem anatomiju noge. Razumijete? Tako da, znači, ova naredba kaže da prikaže sve nazive gdje se, znači gdje se u tom nazivu, u tom nizu teksta ili u takozvanom stringu nalazi riječ anatomija. Ako ja samo njemu dam ovo, on će meni dati sve nazive koji završavaju na anatomija, a shodno tome ako obrišem ovo, vjerojatno i sami znate, da će mi sve nazive koji počinju na anatomija. Znači da će mi sve što počinje na anatomija. I sad kad kliknem na go, vidite da mi da sve što počinje na anatomija. Eto, to je jedan jako koristan trik. I isto tako, ovo je jedna jako dobra naredba. Znači, ako stavite oba znaka postotak, to znači da se bilo gdje u nazivu nalazi ova riječ. Ako stavite, ako obrišete ovaj postotak na kraju, to znači da se na kraju naziva nalazi ova riječ. Ako obrišete ovo sa početka, to znači da se na početku, to jest da će on vratiti rezultat gdje se samo na početku nalazi ta riječ. I sada imate naredbu where in, where naziv in, i sada ću na primjer staviti where naziv in. Samo neću staviti naziv, nego ću staviti where autor in profil. I sad stavim točku zarez. I sad ako pokrenem, ako nema nekih erora, kopirat ću, ako slučajno bude bilo erora, da ne moram se ponovno pisati. I kliknem go. Samo malo, mislim da sam trebao staviti zagrade. Samo sekundicu, zagrada. Profil. I da, trebala mi je zagrada, zato upravo ono dvumio sam se je li zagrada ili nije. Ali u biti vidite da je on meni samo dao autora profil. Isto tako, znači što sam ja s ovom naredbom rekao, samo ću vam sad objasniti. Znači uvijek ja vama volim objasniti što sam ja s ovom naredbom rekao, jer to znači na taj način se uči. Znači rekao sam uzmi sve, znači zvjezdica, znači uzmi sve podatke iz tablice knjiga, gdje je autor
Znači, gdje je autor profil? Isto tako imamo autora doktora Housea, pa ja njemu mogu ovo staviti u zagradu. Znači, morate, evo sad ste vidjeli da morate staviti to u zagradu. I stavim zarez i razmak. I onda, ili ne moram razmak, ali ja uvijek volim staviti razmak. I onda dodam novi naziv. Znači, dodam novi naziv. Ajde, evo, napisat ću bez razmaka. Jer znam da dosta vas onako voli to pisati bez razmaka, ali evo ja to volim sa razmakom. Taj razmak je zapravo jako nebitan u ovom tutorialu, ali eto, ja sam uvijek volio paziti na te neke detalje, čisto onako da vam se olakša preglednost koda. Ok, ali evo, na primjer profil, i rekli smo, na primjer, medicinska škola Osijek. I sada će on meni izbaciti, kada kliknem na Go, on će meni izbaciti autore medicinske škole Osijek i profil. Znači, to je isto jedna jako korisna naredba. Znači, rekli smo, where like koristimo, znači, where like koristimo ako želimo pronaći nekakvu riječ, bilo da se ona nalazi u cijelom tom nizu teksta, u cijelom tom stringu, bilo da se ona nalazi na kraju tog niza teksta ili na početku tog niza teksta, to jest ne teksta nego slova, znači niza znakova. Znači string je u biti niz znakova. Znači bilo da se nalazi negdje u nizu znakova, na kraju niza znakova ili na početku niza znakova, a where in koristimo ako želimo pronaći na primjer specifične autore ili specifične nazive i tako dalje. Eto, tako da su ovo dvije vrlo korisne naredbe, jer na primjer ako vi imate neku tablicu sa državom, na primjer imate korisnike i imate države, onda možete, evo sad sam ovo tu pastao koristeći CTRLV i onda bi na primjer mogli napraviti, znači ovo je jako korisno, na primjer where država, in i onda biste tu napisali, na primjer, Hrvatska, biste stavili Croatia. Razumijete? I onda bi, znači, on bi izlistao sve korisnike i sve podatke o korisnicima, ali bi onda vjerojatno tablica se zvala korisnici, gdje je država Hrvatska. I onda bi, znači, mogli vidjeti sve korisnike koji su stavili da im je država Hrvatska na nekakvoj eventualnoj registraciji. Ok, eto, to bi bilo to za ovaj tutorial. Nadam se da ste shvatili i nadam se da ćete ovo koristiti u svojim MySQL pohodima. Ok, eto, hvala vam što ste gledali ovaj tutorial. Nemojte se zaboraviti pretplatiti na moj kanal Renaissance in Croatia. Recite drugim ljudima za ovaj fenomenalan kanal, barem po mome mišljenju, ali to je subjektivno zato što sam ja autor. I vidimo se u sljedećem MySQL tutorialu.